prijemni ispit za elektrotehnički fakultet 2018. godine. Jedan lakši zadatak. Dakle, cena neke knjige se povećala za 20%, pa se povećala još za 35%. Pitanje je koliko je bilo ukupno povećanje cene ove knjige. Neka je cena knjige na početku bila X. Dakle, u prvom trenutku cena se povećala za 20%, a onda se povećala još za 35%. Pitanje je koliko je bilo ukupno povećanje. Dakle, šta sad znamo? Neka je ovo ovdje cena Y, neka je ovdje cena C. Znamo da je Y jednako x puta 1,2, jer povećanje od 20%, tih 20% je zapravo ovih ovdje 0,20 iza jedinice. A s druge strane, znamo da se c dobija kada se y poveća za 35%, dakle y puta 1,35, naravno tih 35% je ovdje. Što znači da je ukupno c jednako x puta 1,2 puta 1,35. 1,2 puta 1,35 izračunat ćemo sa strane. Jel, 5 puta 12 je 60, 3 puta 12 je 36 i 1 puta 12 je 12. 6 i 6 je 12, pamtimo 1, ovdje će biti 6 i 1. Ukupno imamo 3 decimalna mjesta, ovdje 1 i ovdje još 2, pa će zapeta doći ovdje. Što znači naravno da je c jednako x puta 1,62, a to zapravo znači da je naše povećanje cene bilo ukupno 62%, to vidite iz brojeva iza decimalne zapete. Dakle, naš konačan odgovor je i tačan odgovor pod C, povećanje je 62%. Ukoliko imate predlog za neki novi zadatak, pišite u komentarima, trudit ću se da ga uradim što pre. Pozdrav!